Evo, dobar dan svima, sve vas srdačno pozdravljam. Sazvali smo ovu konferenciju za medije kako bismo upozorili na još jednu aferu. Doduše, dio medija je o njoj pisao, ali s obzirom da su ovi ljetni dani, nije bilo ni komentara te situacije, a jako je važno jer pokazuje modus operandi zapravo kako funkcionira sustav i koliko je jedan tajkun zarobio Hrvatsku, time i hrvatskog premijera i hrvatsku vladu koju drži u šaci. Naime, radi se o Petrokemiji, čak 104 milijuna kuna penala je Petrokemija platila prvom plinarskom društvu INI, a prvo plinarsko društvo je ujedno i bio većinski vlasnik Petrokemije, koji je i donio odluku o zaustavljanju proizvodnje u Petrokemiji početkom ožujka 2022. godine, pa je Petrokemija zbog te odluke njenog većinskog vlasnika morala, dakle istom tom većinskom vlasniku, platiti penale jer su imali ugovor o, dakle, plinu kojeg nisu mogli potrošiti jer je obustavljena proizvodnja i zbog, dakle, tog nepreuzetog plina koji je bio ugovoren, Petrokemija je morala svom većinskom vlasniku platiti penale, ali ne samo PPD-u nego i INI u iznosu od 104 milijuna kuna. Taj iznos je veći od cjelokupne dobiti Petrokemije za 2022. godinu koja iznosi 80 milijuna kuna. Dakle, PPD donosi odluku da Petrokemija obustavlja proizvodnju. Zbog te odluke Petrokemija mora PPD-u, Pavi Vujnovcu, platiti 104 milijuna kuna penala plina i sve bi to bilo u redu. Imamo dvije tvrtke, dakle, obje su u vlasništvu prvog plinarskog društva, ali tu je i Republika Hrvatska uključena kao jedan od suvlasnika Petrokemije. U nadzornom odboru Petrokemije sjedi premijerov savjetnik Tomislav Pokaz, brat onog Igora Pokaza, kuma koji je imenovan u Londonu veleposlanstvo, zbog čega je vođeno i proces je vođen pred povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa protiv premijera Plenkovića, ali na kraju se nije dogodilo ništa jer su sudovi odigrali za premijera, pa više uopće povjerenstvo ne može odlučivati o povredi načela obnašanja dužnosti, dakle, zbog istog onog dijela zbog kojeg su mnogi hrvatski dužnosnici dobili odluku povjerenstva. To se sada više ne može, sve kako bi se zaštitilo, naravno, Plenkovića. I ovdje se postavlja pitanje, što je radio Tomislav Pokaz u nadzornom odboru Petrokemije? Što je napravljeno kako Petrokemija ne bi bila oštećena, samim time i država, jer je i ona jedan od suvlasnika, nije samo tu prvo plinarsko društvo? I zapravo ovo je samo nastavak one afere HEP gdje se konstantno pogoduje tajkunu Vujnovcu i prvom plinarskom društvu bez epiloga, bez kažnjavanja onih koji su odgovorni. Vi imamo slučaj HEP koji je razotkrio naš kolega Troskot, gdje je, dakle, HEP kupovao od INE po odluci vlade po 47 eura po megavat satu plin, a onda ga prodavao privatnim opskrbljivačima, među njima i PPD-u, čak po cijeni od 1 cent po megavat satu. PPD je preuzeo 63% toga plina. I nema epiloga. Premijer kaže idemo na odmor, to ćemo rješavati, nikakav problem nije. Dakle, nema odgovor. Imali smo izvanrednu sjednicu Hrvatskog sabora vezano uz to. U ovom slučaju jedan medij traži komentar Tomislava Pokaza. On kaže mi smo samo to primili na znanje. Je li ti sjediš u nadzornom odboru da primaš na znanje da je Petrokemija u kojoj država ima suvlasništvo oštećena za 104 milijuna kuna jer nije bilo proizvodnje pa je morala plaćati penale, ili si tu da u ime države, u ime premijera čiji si savjetnik, kontroliraš procese, upozoravaš na moguće nepravilnosti i, dakle, oštećenja same kompanije. Nije se slučajno Petrokemija dovela u probleme, ona je u probleme ušla zbog cijene plina. Na takav način ju je prvo plinarsko društvo preuzelo i sad ju je proslijedilo Turcima kojima će ponovno isporučivati plin. Opet PPD-u dobro. I to su omogućile hrvatske vlade, a nitko ovakav prodor prvog plinarskog društva nije u hrvatsko gospodarstvo, u hrvatsku energetiku, ali u sve sektore hrvatskog gospodarstva omogućio koliko je to napravila vlada Andreja Plenkovića. I to što on ne smjenjuje nikoga nakon afere HEP
nije pokazatelj njegove snage kao rješavat ćemo mi to, nego to je pokazatelj njegove slabosti, njegove nemoći da se zamjeri nekome od ovih energetskih jakih igrača, prvenstveno prvom plinarskom društvu.